Dragi naši gledatelji, dobar dan i dobro nam došli u nove minute emisije Dalmacija moga oka, emisije o tradiciji i očuvanju starih običaja. Pratili smo naravno koncert veterana folklora pod nazivom Zabalajmo veselo i živo i to u organizaciji Splitskog kulturno-umjetničkog društva Brodosplit. Ugostili smo jednu mladu klapu i to žensku klapu iz Kostanja koja okuplja djevojčice od 12 godina do djevojaka 21 godinu sve pod nazivom imena Klapa Konistra. A snimili smo poštovani gledatelji jednog šestogodišnjaka iz Dugopolja koji svira diple. Idemo zajedno pogledati sve priloge koje smo pripremili za vas. Ima godinu dana u sklopu Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Kostanje djeluje i klapa Konistra. Radi se o ženskoj klapi, izuzetno mladoj klapi, budući su članice djevojke od 12 do 21 godine. I to redom Marina Mandalić, Nela Jurišić, Iva Tičinović, Josipa Bebić, Sara Jerčić, Ana Marija Bebić, Slavica Tičinović, Maristela Bebić, Ivana Banović i Petra Jurišić. Naši gledatelji, u društvu smo jednih prekrasnih ljudi. Naime, postoji jedna klapa Konistra iz Kuda Kostanje. Nedaleko Omiša, rekli bi u Omiškom zaleđu, oni su ih hvale Poljička republika. Ja ću predstaviti gospođicu Petru Jurišić, ona je voditeljica klape Konistra. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. I gospodin Valentino Goleš, poznati kao Tino, predsjednik kulturno-umjetničkog društva Kostanje, ujedno i rekli bi pomagač vezan za ovu mladu klapu. Tako je, dobro večer. Naime, počet ću s vama, kako ste vi na neki način i osnivač svega toga. Prije godinu dana okupili ste djevojke i curice, možemo slobodno tako reći, od 12 do 21 godine. Možemo, 21. Petra je u biti najstarija. U biti ona Ivana se vječno svađa koja je par mjeseci, pa je to vječno svađa koja je stara cura od njih dvi. Uglavnom, to su djevojčice i djevojke koje su proizašle iz naše dječje zbora Kostanje, koji djeluje od 2009. godine. I hvala Bogu, kad se djeca odrastaju, počinju blagano gubiti interes, a onda smo mi njima doskočili osnutkom klape. I mogu reći da to za sada funkcionira jako dobro, kao što ćete i vi imati priliku vidjeti. Petra, vas je 10 u klapi, vi ste znači najstarija sa 21 godinom. Djevojčice su od 12 godina do vaših 21. Tako. Kako će funkcionirati taj sami rad? Jesu li onako svoje glave ili vas slušaju? Pa više zanimljivo funkcionira. Nekim stvarima one uče nas, a nekim stvarima mi učimo njih. I mogu reći da se dosta u ovoj godini dana, bar kad sam ja tu, puno se uzbiljile. Mislim, nekako nisu kao da curica od 12 godina nekako pokušava više glumiti nas. Tako da, mi smo biti sve cvri. Tako ja to gledam. Kad pričamo o tradiciji, onako djevojčice baš ne doživljavaju previše klapu. Dalmatinski izdječaj klapski. Koliko im teško to svladati? Pa i nije uopće teško, one to puno nekako, puno to vole. Je li birate repertoar zajedno s njima ili one odlučuju? Pa zajedno, vi... zajedno. Zajedno, i Tino i tu. Znači imate kompletnu pomoć. Tako je. Gospodine Goleš, što uče Konistra? Konistra je jedna posebna vrsta pletene košare. U Poljicima je poznata po tome da se u njoj nosilo ono najbolje što imaš. Znači, kad si išao nekome u svatove, kad se nekome rodilo dite, kad je bilo kakva fešta, bila i potreba za darivanje, u Konistri se nosilo ono najbolje
šta ima, a mi to ime možemo zahvaliti našem prijatelju Bošku Šaroliću iz Klape Pasika, koji se tako lipo dosjetio toga imena koje je baš i prigodno za naše cure, jer one daju ono najbolje što one imaju od sebe, a ujedno i čuvaju staru tradiciju pjevanja koje je zaštićeno i autohtono dalmatinsko četveroglasno pjevanje. A mi ćemo naravno, poštovani gledatelji, poslušati što je to najbolje od Klape Konistre koja tek djeluje godinu dana. Idemo čuti kako zvuče naše djevojke. Čuli smo izvedbu Klape Konistre, a ja ću njihovu voditeljicu Petru Jurišić pitati koliko će teško sa mladim djevojkama svladati Cetinu. Teška pjesma, oni još praktički niti nemaju artikulirane glasove. Kad smo počeli, meni je to bilo anešti neka lagana pjesmica. Mislim, svi smo je volili, svi smo jedva čekali da je počnemo učiti. Ali što, kako se vrijeme više nekako išlo, postalo je teško, teško i teško, ali nekako naučile smo je, ne znam, više iz te neke želje i zezanja na probama, nego, ne znam, tematski ne je valjda bliža. U konačnici Poljička Republika, Omiš, tako svi ste vezani je za Cetinu. Tako je, uvijek je bilo zezanje priko Cetine, nekog vidiš i tako. I to je vaš onako ode. Tako je. Gospodin Goleš, predsjednik ste KUD-a, Kostanje, malo mjesto što bi se reklo omiškog zaleđa, ali bogate tradicijom. Uvijek vas prepoznamo po soparniku. Je, dobro, Poljica su opće poznata po soparniku koji od prošle godine ušao nematerijalnu baštinu i autohtonog porijekla iz Poljica, tako da je to jedna stvar koju bi biti trebalo promovirati više nego što mi promoviramo. U Kostanju, osim našeg kulturno-umjetničkog društva, djeluje i KUD Mile Gojsalić, koji svake godine organizira dane Mile Gojsalić. To je jedna manifestacija koja će do godine doživjeti 15. godinu. U sklopu te manifestacije ima i Večer soparnika, gdje se svake godine u biti nagrađuju najbolji, oni najbolji koji rade soparnik, još uvijek drže do te tradicije. A upravo su djevojke naravno i pjevale na danima Mile Gojsalića. Yes. To su vam bili neki prvi nastupi. Kako je bilo? Ili trema bila jaka? Bila je velika trema. Svaki put neka ta velika trema kad trebamo izaći na tu pozornicu, vam reći. Ali kad počnemo skroz je to drugo, smijemo se jedna drugo, otpivamo to i onda nam poslije bude žao što već gotovo. Ali... Kako vam je priča sa trenizima? Kad imate uopće termina za vježbanje, za upjevavanje? I da li vam je uopće grad Omiš omogućio da imate mjesto za vježbu?
Pa mi to imamo kod njih u Kostanjama inače, nakon probe dječjeg zbora uglavnom, a neka se znamo naći same na večer. Bude to dva, možda neka tri puta tjedno. Po sat, sat i po. Neka zna biti dva. Gospodine Goleš, vama je zanimljivo. Naime, vi ste jedan od rijetkih predsjednika kulturno-umjetničkih društava koji se može pohvaliti ovakvom niskim natalitetom. Naime, vi imate sve mlade. Kod nekih je uglavnom starija populacija, a vi imate sve ispod 20. To je zanimljivo. S obzirom da Kostanj je malo mjesto, do njega je pograđe koje je duplo manje od Kostanja, a ipak u osnovnoj školi ima preko 100 učenika, znači od prvog do osmog razreda. Mi okupljamo preko 50 djece, većinom iz Kostanja, ali jedan dio dolazi iz Pograđa i čini mi se da je djeci zanimljivo, to je ono najbitnije. Njima je zanimljivo, stalno se trudimo da obogatimo nečim novim, tako smo osim dječjeg zbora i klape osnovali ove godine i malu glumačku skupinu koju ste imali vidjeti prije 15 dana i trudimo se u biti da djeci to učinimo zanimljivo. A izgleda da smo pogodili jer ih ima preko 50. Znači, skoro pola svih učenika osnovne škole. Kako reagira Petra publika? U publici su naravno vaši roditelji, pa vaši prijatelji, pa rodbina i opet mlade djevojke koje možda bi se željele vama pridružiti kada čuju kako vi pjevate. Pa ne znam, ja bi čujem, je, super, bravo. Ne znam, mislim da nas većina njih podržava. Znači, podrška je tu? Jako velika podrška, stvarno od roditelja, ne samo od roditelja, nego i prijatelja. Imamo veliku podršku. Ja bih rekla, do sada ste ovih godinu dana rade imali samo nastupe za uvježbavanje. Planirate neke nagrade, sutra neke nastupe na festivalima? Pa iskreno, ja još nisam baš toliko razmišljala o tome, a vjerujem da Tino je. Ne znam, ja nas nadam da će doći to. A Tina ćemo naravno pitati o festivalima i planovima za nagrade kada poslušamo još jedan put žensku klapu Konistra. Predsjedniče Goleš, čuli smo još jednom kako zvuče vaše djevojke. Znači, rekli smo godinu dana rada, zanimljivo za njegovanje one naše tradicije dalmatinske klape, dalmatinskog izričaja. Što je sa nagradama? Kakav je plan? One su još mlade i ovi svi nastupi su biti služili za neko uhodavanje, uvježbavanje, za neke malo ozbiljnije veće nastupe.
normalno da planiramo, ali nećemo ništa forsirati s obzirom na njihove godine. Imaju one vremena još za napredak i njihovo vrijeme u biti tek dolazi, tako da nema potrebe da ih sad guramo u nešto što nisu spremne. Onoga momenta kad one budu spremne za to, to će se samo dogoditi. Ali pravi izazov je Omiš, ipak ste vi iz grada Omiša. Tako je. Mi to priželjkujemo tu debitansku večer, ali ćemo o njoj razmišljati stvarno kad one budu za to spremne, jer u biti sve ovo radimo radi njih. Za jednu njihovu, one su sve cure, danas znamo da je teško biti cura, 15, 16, 17 godina i ovi dobivaju sigurno jedno veliko samopouzdanje. I u privatnom životu, ne samo ovome pjevačkom izražaju. Tako kad jednog dana budu spremne za to, one će same izletiti. Neću ih ja trebati gurati. I kada ti presnijeće, mi idemo na Omiš. Mi idemo na Omiš, tako je. Osim vezano ovo za priču, za jednostavno pjevanje, vjerojatno je tu i dosta druženja i prijateljstva. Je li druge djevojke već traže i svoje mjesto u klapi i kažu ja bi da vi proširite klapu više od 10 članica? Ima toga. Pitaju mogu li, ali ne znam, ja mi za nas dosta puno, mada nam fali još nekih glasova. Ja bih volila da nas ima više, da vježbamo, jer ne znam, kad neku boli da ova uskoči zaminiti ili tako nešto. Uglavnom ima puno cura koje bi volile. Je li primate članice izvan Kostanja, Tugara, da, Podraža? Znači sve primate, da. Tako? I samo iz Omiškog kraja ili može doći? Mam, može doći kogod. Samo tko želi pjevati. Tako. Gospodin Goleš, koji su dalje planovi sa Kudom? Kud Kostanje je dosta aktivan, osim Mile Gosavić, osim Večeri Soparnika. Jesmo, mi tokom godine organiziramo više manifestacija koje od kojih su neke postale i tradicionalne. Recimo naše političko silo svake godine ugošava znane i neznane političke pjesnike. Radili smo lani jedini, nažalost, u policijima dostojno obilježili 1000 godina od prvog spomena polica. Organizirali smo snimanje milenijske fotografije Šime Štrikomana gdje smo na trgu ispred Kostanske crkve napravili sliku Svetoga Jure koja još uvijek je na asfaltu oslikana. Nju je popunilo preko 1000 Poličana, a sva kulturno-umjetnička društva sa područja Polica, bez obzira koje općine pripadaju, su prihvatili naš poziv i došli tu. Tako mi se trudimo da osmislimo cjelogodišnji nekakav program od dječjih maškara, mini kino projekcija za naše članove, karaoka i takve neke stvari, čisto da djeci učinimo život na selu zanimljivim, da ih grad ne vuče. Nama je u biti cilj svega da djeca ostanu živjeti na selu. Jer za nas sve koji radimo ovo, a moram kazati, iskoristiti ovu priliku, da mi svi koji smo uključeni u rad Hrvatskog kulturnog društva Kostanje smo volonteri. Znači, niti bi uzeli, niti tražimo kakvu naknadu. Nama je isključivi cilj da djeca ostanu tu gdje jesu. Da nauče ko su, što su, di su i da gdje god dođu to prezentira, da to lijepo, jasno i glasno znaju artikulirati. Odnosno da sačuvaju vašu tradiciju, predaka vaših baštine i sve, a bogati smo s tim. Petra, dalji planovi su znači samo pjevanje. Tako je. I znači upjevanje. Tako je. A mi ćemo, poštovani gledatelji, naravno ovu našu čakovu, našu priču, završiti naravno pjesmom. A koja je najbolja pjesma nego u izvedbi ženske klape Konistra, Oj Cetino. Idemo i poslušati.
Uvijek se tradicija, običaje prenose s koljena na koljeno. Uvijek su stariji pazili da mladi uče navade i način života svojih predaka. Pa nikoga nije ni iznenadilo kada je maleni Roko Rogošić uzeo diplo u ruke. Taj šestogodišnjak obožava pratiti oca Olivera na njegovim nastupima i vježbama kulturno-umjetničkog društva Pleter iz Dugopolja. I odavno je upoznan sa nošnjama i plesovima, kao i pjesmama tog kraja splitskog zaleđa. Naučio je Roko, učenik prvog razreda splitske osnovne škole Visoka, i korake plesova, ali mu je zanimljiva bila jedna mišina, odnosno diple. Koji imaš godine, kad si uopće počeo diplati? Pa imam 6 godina, počeo sam diplati uče, pa mi je bilo zabavno, pa sam tako počeo. Je li znaš što to držiš u ruci? To su diple ili znaš od čega su napravljene? Pa ono, ne znam, valjda od ovce jareta, ne znam, ne blage veze. Ko te učio, je li tu postoje neke note, ko te učio kako treba puhati, kako treba svirati? Tata. Se tebi to sviđa? Da, naravno. Je li inače nastupaš ili ovo je sad prvi put da si ovako nasvirao pred puno ljudi? Pa puno nastupam, a bez dipala. A šta radiš na nastupima? Pa pjevam sa sestrom, igram Dugopolje i... Znači sve u kulturno-umjetničkom društvu Pleter, je li tako? Znači i pjevaš stare tradicijske pjesme i stara kola svi plešeš. Što ti je najdraže? Pa najdraže mi je folklor. Znači, koji pa Dugopolje, Tanac i Lika. A sutra od diple, što ćeš sve naučiti? Pa, ne znam, naučiti nešto poznato. Je li ti teško ovako puhati punim plućima? Ne. Brzo je svladao maleni Roko kako se sviraju diple, pa sutra očekujemo njegove nastupe na brojnim pozornicama, gdje upravo članovi Kulturno-umjetničkog društva Dalmatinske Zagore svojim nastupima zdušno rade na očuvanju tradicije i prezentaciji naše bogate kulturne baštine. Izvolite, trebate još nešto? Koliko metara trebate? 3500 do 7 metara. Misli stvarno, brodometalurgija, nemate ništa za brod. Preuzimate li svu robu danas? Da. Je li vam potrebna dostava? Ne, imam prijevoz. Dođi. Roko, ovo ti je zadnji put. Samo da znaš. Da te nisam čula. I nećeš više ići sa mnom u kupovinu.
Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Cjelovečerni koncert veterana folklora održan je u Splitskom domu Hrvatske vojske u Lori i to u organizaciji veterana kulturno-umjetničkog društva Brodosplit. Zaljubljenici u narodne plesove, nošnju i stare običaje nastupili su pred mnogobrojnom publikom, a sve pod egidom Zabalajmo veselo i živo. Na pozornicu se izmjenjivali i folklorna društva iz Trogira, Kaštela, Solina i Splita, a večer od tradicije otvorili su upravo domaćini, veterani KUD-a Brodosplit s kojima je nastupio i najstariji folkloraš na ovom području, Branko Šegović, koji pleše i u 94. godini u životnom kalendaru. Da sam imao dobru podlogu. Najprije moram reći da sam odrastao u obitelji koja je imala vrsne plesače. Moj pokojna sestra, pokojni stric, pogotovo pokojni Krunoslav Žuro, koji je bio poznat i kazališni glumac i plesač i sve što hoćete. Eto, to je nekako nasljeđe, ono urođeno da reče. Imao sam dobre voditelje u početku i ono što je sve bilo dobro, sve sam to primjenjivao na sebe, a poslije kad sam odrastao, kad sam se počeo baviti koreologijom i tako dalje, onda sam normalno dao svoj stil, sebe i tako dalje. I što se tiče koreografija, radio sam i na kontinentima, ne samo u nas, u ondašnjoj Jugoslaviji, pa danas Hrvatskoj i tako dalje, nego i vani evropskog kontinenta. Dakle, šta da kažem, to mi je bila posebna čast, to mi je bilo priznanje za ono što sam radio, da sam radio kako treba. A to sam na festivalima grupa koje su nastupale sa mojim koreografijama, sa mojim izdanjima, one su osvajale vrhunske titule i jasno da mi je to bilo drago, kome ne bi bilo, da rečem ovako. I eto, to je tako je tekao moj život. Naročito sam ostavio traga u Splitskom jedinstvu, s kojim sam osvojio nekoliko zaista u svijetu vrijednih titula. Recimo, između ostalih, jedna od dvije od najznačajnijih, to je Langolen u Engleskoj, gdje do našeg dolaska nije ni jedna iz ondašnje Jugoslavije grupa osvojila bila prvo mjesto. Mi smo pokupili tu, da ne kažem, u Dijonu u Francuskoj i da ne nabrajam sve druga mjesta, pa tako i na sjeveru Afrike, Kairo i ostalo. Moje pokojne sestre, one su bile vrsne plesačice. Vodile su me na čajanke u ono doba prije predratne Jugoslavije, kad bi se išlo na čajanke, to su bile plesovi nedjeljom popodne u raznim predjelima Splita, u kvartovima gdje se znalo, gdje se išlo. Mene su kao dječaka potisali. Narod potizali, mislim, krivo sam se izrazio, kao dječaka su me molile za ples, tako rečem, daleko starije od mene i plesao. Nekada su bile poznate te čajanke u Sokola bivše, jer danas znamo gdje je to, bivši Sokol, i tamo sam odlazili smo s nedjeljom popodne, poslije ručka, na čajanke koje su trajale do 8 uri uvečer.
9, javi se na plesa do grla, što se reći. Moram pozdraviti ideju da se održavaju ovakve smotre veterana. Jer zašto ako je neko išao u godine kad nema više 20, da ne bi smio plesati, da ne bi se smio pojaviti na pozornici, da ga publika vidi i u starijim dobu, je li pleše kao mlada, je li pleše kao mlad. Prema tome, to je ja podržavan i da pače, nadam se da će se ovako nastaviti u buduće. Posjetilo se i uživalo tako tu večer u svim plesovima Dalmacije, pa je u Trogirskom kolu koji je izveo kulturno-umjetničko društvo Kvadrilje. Pa naše društvo je osnovano 1969. godine, trenutno ima 90 aktivnih članova i mi kao sekcija veterana koji se povremeno eto, plešemo i po ovim veteranskim festivalima i tako, ili druženjima i to. Pa društvo je u početku osnovano bilo da čuva tradicije grada Trogira. Jedna od glavnih tradicija grada Trogira koja je uz naše društvo je pomoglo u tome su ples kvadrilja i šotić. Nakon godina rada na kvadrilji i šotiću društvo je počelo jačati, veći broj članova, zahtjevi su bili za više koreografija, počeo se razvijati turizam. Tako da smo se mi kao društvo razvijali, povećavali i počeli plesati u ono vrijeme plesove preko čitave Jugoslavije, znači od Makedonije pa do Slovenije, a u današnje vrijeme plešemo od posavskih plesova do čitave srednje Dalmacije. Pa evo, kvadrilja je inače specifičan ples koji se pleša u svim srednjodalmatinskim otocima. Nastaje na tradicijama kadrilje, francuske kadrilje, ali se zadržao do zadnjeg momenta, se zadržao u Trogiru i godinama su ga stari Trogirani plesali za svećanosti ili crkvene ili svjetovne svećanosti na trgu u gradu. Kulturno-umjetničko društvo Filip Dević već je tu skoro 70 godina prisutan u gradu Splitu koji obitava znači u prostorijama u Petrovoj ulici na Bačvicama. Trenutno postoji više sekcija od dječjeg folklora, pripremne grupe, ansambla, čak i od prošle godine veteranske skupine koji pripadamo trenutno večeras. Što se tiče prvog ansambla, oni imaju široki splet, znači tih plesova iz Hrvatske, od Dašega podneblja, Splita, vrličkih plesova, linđa, pa do Slavonije i ostalih plesova što se toga tiče. Veteranska skupina je ponovo počela, znači mi smo svi oni plesači koji su plesali niz godina, 25-30 godina neki čak, i opet smo počeli te znači plesove ponovo sad nastupati. Najpozitivnija stvar svemu tome znači ekipa, druženje, jedna zdrava okolina koju danas možda ova omladina i ne prepoznaje, a bilo bi dobro da dođe, da svrate, da vide kako je to. Upravo ta ljubav prema plesu, pjesmi, ali i nošnjama dalmatinskog kraja veže ove veterane koji ni unatoč poodmaklim godinama te pokojom i boljkom u kostima i dalje neumorno plešu, vježbaju korake, treniraju. Osnovana je 80. godine, znači osnovana je kao radničko kulturno-umjetničko društvo Jugovinil, pri tvornici Jugovinil. Malo vremena prošlo, Adria Kem, i kad smo vidjeli da ćemo morati mijenjati ime svaku koju godinu, onda smo se odlučili na Sejan Kaštili. Evo, tako je dan danas, 36 godina Saja u ansamblu. Danas voditelji, predsjednik društva, prije plesač i to je to. Većinom se izvodu koreografije od našeg koreografa Branka Šegovića, dakle Split Kaštela, Vrlika, Posavina, Banatsko nadigravanje. Imamo od našeg bivšeg voditelja Tihe Sumića Linđu, od Branka Ljubića imamo Eros onoga svijeta. 7-8 desetak koreografija, tako. Sekcija veterana je osnovana sada 8. godina da djelujemo. Znači, većina članova je plesala kao aktivni članovi društva. Izvodimo Splitsko kolo, Trogirsko, kvadrilju, šotić i korčulanske igre. Ima nas negdje oko 30 članova aktivnih. Uglavnom jednom tjedno imamo probe, djelujemo po principu dobrovoljno, znači
kad ko može, na raspolaganju je, može ovaj, doći na probe i nastupi su nam uglavnom ljeti. Ovu akciju okupljanja veterana članovi Kulturno-umjetničkog društva Brodosplit započeli su prije 5 godina, a osim plesa, pjesme, vežu ih i zajednička druženja, pa su nakon koncerta organizirali i prvu večer veterana folklora. Osim delicija, čakula i prisjećanja na neke mlade, davne dane, i zasviralo se na tradicijskim instrumentima, naravno. Na ljerici, diplama, tamburicama i harmonikama, uz prateći bend i glazbu, i tonu iz 80. godina prošlog stoljeća. Docente doktore Basić, kad govorimo o liku i dijelu Dioklecijana, možemo li se dotaknuti njegova imena? Dakle, rođenjem znamo da se zvao Diokles, te naravno drugim imenima za njegova života. Jer ako ime određuje u određenoj mjeri osobnost, onda je to svakako u slučaju Dioklecijana, s obzirom na njegov zanimljiv životopis vojnika, cara, progonitelja, kršćana itd. Ono što pouzdano znamo jest da je to ime Diokles grčkoga porijekla i da na grčkom jeziku znači onaj koji slavi Zeusa, odnosno onaj koji slavi Jupitera u rimskoj varijanti toga imena. To je njegovo očito osobno obiteljsko ime koje je dobio po rođenju i koje je zadržao kao takvo sve do stupanja na rimski tron. U trenutku kada postaje rimskim carem, on svoje ime mijenja. On ga ne odbacuje do kraja, ali ga proširuje novim, dodatnim imenima. Svoje grčko ime on latinizira, tako da Diokles postaje Dioklecijanus, Dioklecijan, čemu dodaje ispred njega nekoliko novih imena. Gaj, Aurelije, Valerije, Dioklecijan. O tome kada se on točno rodio i gdje se rodio također postoji niz prijepora. Ono u čemu se manje više svi oni slažu je da je on bio rodom iz Dalmacije. Pričemu nije sasvim sigurno iz kojeg je grada bio, to jest u kojem se mjestu rodio. Jedan vrlo rani izvor, još iz kraja 4. stoljeća, takozvana Epitome de Cesaribus, kazuje da je rođen u Dokleji, u današnjoj Duklji, kraj Podgorice u Crnoj Gori. To je i u skladu s njegovim imenom Diokles. O tome da je bio rodom iz Salone, postoje izvori, ali nisu toliko rani. Prvi izvori koji nam govore o njegovom salonitanskom porijeklu su tek iz ranog 9. stoljeća. Don Frane Bulić je svu svoju energiju, znanstvenu i trud u jednom trenutku uložio da dokaže da je Dioklecijan rodom salonitanac. Vrlo stara jedna predaja vukla o tome da je on rodom s jednog brežuljka koji se zove Libovac, južno od Mravinaca i Kućina, dakle jugoistočno od Solina, ali zato nema pravih argumenata. Možda je najbolji argument i najuvjerljiviji, kako su tad već ljudi smatrali, da je rodom odavde upravo ta njegova palača koju je ovdje sagradio i za koju se smatralo vrlo dugo vremena da je sagrađena u mjestu njegovog zavičaja. Rođen je 22. prosinca, ne znamo točnu godinu, ali znamo kada je slavio rođendan. Zbog toga znamo dan i mjesec. Svakako je rođen negdje između 240. i 250. godine poslije Krista. Slično je i sa vremenom njegove smrti. Opet, jeli, jedan paradoks. Znamo dan i mjesec. Umro je 3. prosinca, ali je godina nesigurna. Ta godina u izvorima već iz toga vremena varira između 311. kao najranijeg datuma i 316. kao najkasnijega datuma, ali je odnedavno nekako najprihvatljivija i najčešće prihvaćana godina bila upravo 316. godina. Moramo se dotaknuti ove naše splitske, dalmatinske, hrvatske Dioklecijanove palače, jer svi znamo govoriti da se iz palače rodio, da je nastao grad. To je zapravo naravno važan detalj, ali jednako tako važne su i znakovite epizode njegova života, dakle kontroverze, s obzirom da je, kao što je poznato, progonio kršćane, a žena i kći su prihvatile tu kršćansku vjeru. Dakle, u dijelu te carske palače, imperatorske palače, živjelo je kršćanstvo i nekad i danas. Ali isto tako možemo i reći da Dioklecijan, kojim slučajem nije bio progonitelj kršćana, vjerojatno bi bio među svim povjesničarima zapamćen kao jedan od najuspješnijih i najkvalitetnijih rimskih careva. Veliki reformator, obnovitelj carstva, možemo slobodno kazati da je produžio život carstvu, naročito njegovom istočnom dijelu za skoro 1000 godina. On je pravi, u stvari, rodonačelnik onoga što kasnije nazivamo Bizantskim carstvom, to jest istočnim rimskim carstvom, ali pri kraju života, što nagovoreno od drugih, što možda po vlastitim sklonostima, pokrenuo je progon kršćana 303. i 304. godine. U Saloni, sjeverno od palače, je još za njegovog života smaknut, dakle, salonitanski prvi ili drugi biskup, sveti Dujam Domnio,
koji će onda ironijom povijesti kasnije završiti sahranjen u tom istom mauzoleju u kojem je nekad počivao njegov progonitelj, dakle Dioklecijan. Na taj način ta igra između kršćanstva i poganstva od samih početaka i kršćanstva i Dioklecijanove palače u njoj egzistira kao neka vrsta povijesnog paradoksa. Kakav i koliki je njegov doprinos današnjemu Splitu, Dalmaciji, Hrvatskoj, općenito kulturi življenja na ovim našim prostorima i koliko je on zapravo, a čini mi se da jest, utjecao na zbivanja. Salona kada je propala, kada su posljednji njezini građani se raselili i odlučili se naseliti na drugome mjestu, izabrali su palaču zato što je bila blizu, zato što je bila dovoljno malena da se može uspješno braniti, imala zidine, kule i luku iz koje se moglo u slučaju opasnosti i pobjeći, ali da tada, kojim slučajem te palače tu nije bilo, vjerojatno se tu grad ne bi nikada razvio. A samim time je Dioklecijan na neki način i otac današnjega Splita. Ne samo otac važnih zakonodavnih reformi Rimskog carstva, stvaranja tetrarhije, podjela carstva na četiri dijela sa četiri međusobno surađujuća vladara, veliki dakle reformator i financijski i ekonomski i društveni, da možemo reći. U trenutku abdikacije Dioklecijanovo puno svečano carsko ime je glasilo Imperator Cezar Gaj Aurelije Valerije Dioklecijan, pobožni, sretni, nepobjedivi August, vrhovni svećenik, šesterostruki pobjednik nad Germanima, četverostruki pobjednik nad Sarmatima, dvostruki pobjednik nad Perzijancima, pobjednik nad Britancima, pobjednik nad Karpima, nad Armencima, nad Međanima, nad Adijabencima, 22 puta izabran za tribuna, 10 puta izabran za konzula, 21 puta proglašen imperatorom, otac domovine i prokonzul. Poštovani naši gledatelji, to je ovoga puta bilo sve od nas. Naime, pratili ste, kako već i stara navada, stara tradicija nalaže, emisiju Dalmaciju moga oka, emisiju o tradiciji dalmatinskog čovjeka. I dalje uvijek vaše sugestije, kritike, pohvale kao i informacije o manifestacijama koje njeguju dalmatinski stari običaj nam šaljite na mail adresu dalmacije@tvadran.hr. Uz veliki pozdrav, želim vam do gledanja.